Poštovani hodočasnici, poštovani hrvatski branitelji, pripadnici svih udruga koje se danas ovdje nalazite, poštovani uzvanici, da vas sve posebno ne pozdravljam, pa vidim čast kako je Marko već to učinio. Sve vas pozdravljam u ime predsjednika hrvatske vlade, gospodina Plenkovića, čiji sam izazvanik danas ovdje, ali posebno vas pozdravljam u ime potpredsjednika hrvatske vlade i ministra hrvatskih branitelja, gospodina Tome Medveda, i prenosim vam moje pozdrave. Dakle, slavili smo danas Sveti Misu, a uskoro ćemo položiti vijence za pamet svijeće u čast Tome Medvedića kojih se danas sjeća. Ali ne samo u njihovu čast, nego i u čast svih onih Baričevljana koji su tada u srpnju i kolovozu 1941. godine bili ubijeni ovdje na ovom području. U čast svih onih Hrvata južne i istočne linije koji su također tada nastradali, kao i u čast svih onih ljudi koji su poginuli da vladu u Grahovu, u Krnjevuši, u Vrtočama i na svim onim lokacijama gdje su Hrvati ginuli sa Srbinom i Kolovozom 1941. To je naša dužnost i naša obveza da se svih njih prisjetimo. Ministarstvo koje ja danas predstavljam ovdje, a samo je, kako ste čuli, i Ivana Portinjeri, ravnateljica uprave za sadašnje nestale, neće obustaviti nikada traženju posebnog ostataka svih tih ljudi. Naša dužnost i naša obveza da oni požele vječni spokoj i da ih se zna za grob i da budu sahranjeni kao i svi ljudi. Mi sudjelujemo u ovoj priči o Boričevcu za još od 2017. godine. Marko je u svom izlaganju i moji prethodnici nešto govorili o tom. Ministarstvo hrvatskih branitelja radilo je na tome da se ovaj spomenik postavio ovdje. Financirali ste taj spomenik, ali i sve one programe vaših udruga koje su bio kroz svakako godinu obilježavanje ove tužne ulice. Nastavit ćemo to činiti i dalje, ne samo u ovom Baričevcu, nego i na svim onim lokacijama koje se istražuju, bile da se su iz drugog svjetskog rata ili iz domovinskog rata. Svaka država se zaslužuje doživjeti vječni spokoj i dok to ne bude učinjeno, mi ćemo neumorno raditi na to. Sjećamo se za nas i mada nisu s nama i svih onih potomaka, obitelji i Vezić, ali i svih potomaka kako je već rečeno, koji su bili prisiljeni pobjeći ovdje sa ovoga Baričevca. Ne samo da su prodjeli iz Baričevca i svih ovih naselja koje smo spominjali, nego se nisu smijeli vratiti. Matične knjige su bile uništene. Nisu smijeli poslije rata zatražiti svoje kuće i svoja zemljišća. Mi se danas prisjećamo sa ovoga mjesta, a razlijeli su po cijeloj Hrvatskoj i izvan Hrvatskoj. Neka je čast, slava svim za Hrvatsku. Živjeli.